Dobar vam večer, poštovani gledatelji i gledateljice, i želim vam naravno čestit i veseo Božić i nadam se da ga provodite u krugu ljudi koje volite, da se međusobno punite toplinom i dobrotom. Božić je blagdan u kojemu čovjek nekako zaviri i ima potrebu zaviriti u sebe, ali isto tako i pogledati prema budućnosti. Mi ćemo se večeras u emisiji Ljudi koji čine razliku baviti malo i jednim i drugim. Dakle, ljudi u Hrvatskoj vrlo često pomisle da ne mogu mijenjati svijet oko sebe jer je sustav nepokretan i oni ga ne mogu pokrenuti jer su previše mali i previše su slabi. Moj večerašnji gost ne pristaje na takvu filozofiju, njegov pogled na život i na svijet sasvim je drugačiji. On sa svojim svakodnevnim djelovanjem zapravo pokazuje da jedan čovjek može učiniti veliku razliku. On je profesor zemljopisa koji svojim đacima dovodi cijeli svijet u učionicu. On je humanitarac koji u Tanzaniji, dakle u Africi, gradi školu. On je, rekla bih, pustolov, čovjek koji sanja svoje snove i pokušava ostvariti te svoje snove. On je Dejan Nemčić, kao što rekoh, profesor zemljopisa, a mnogi kažu učitelj novoga doba. Profesore Nemčić, dobra večer i dobro mi došli. Dobro večer vama i vašim gledateljima i prije svega, evo ga, kao što ste vi rekli, sretan Božić svim vašim gledateljima. Dakle, da krenemo zapravo sa tom jednom atmosferom u našem društvu. Ljudi su ovdje vrlo često, kao što rekoh, spremni onako reći ništa ne mogu promijeniti, sve je loše, pa ću se ja u to loše uklopiti. I onda zapravo žive i rade nekako frustrirani, ne očekuju ništa dobro. Kao što rekoh, vi nemate takvu filozofiju. Kako to da ste odlučili biti drugačiji? Pa zapravo, kad sam već prvog dana krenuo biti učitelj geografije, to je već nekih 10 godina, već tada sam vidio tu nekakvu negativnu energiju, ne samo u obrazovanju, nego i društvu oko nas. Jednostavno sam odlučio da ne želim biti dio toga. Jednostavno sam želio neki drugačiji svijet, drugačije društvo oko sebe. Htio sam mijenjati svijet na neki način, ali trebao sam suradnike. Trebao sam naći nekoga tko isto razmišlja, tko također želi to. I onda sam kroz sve ove godine zapravo našao najbolje suradnike, a to su moji učenici. Tako da sam ponudio, osim učenja geografije, osim nastave geografije, da radimo za lokalnu zajednicu, da radimo za Hrvatsku, da radimo za prostore gdje živimo i onda da radimo neke svjetske projekte. Evo ga, pokazalo se to kao dobar potez i danas radimo nevjerojatne stvari koje je prepoznao cijeli svijet. Rekla sam u uvodnoj riječi da vi svojim učenicima u učionicu dovodite cijeli svijet. Neko će reći, pa dobro, ono, učitelj zemljopisa naravno uči ih o zemljama, uči ih o kontinentima, uči ih o zemlji kao planeti. Međutim, ne, vi ste zapravo pokrenuli jedan vrlo specifičan način učenja. Nazvali ste ga uživo sa svih kontinenata i samo da ukratko otpišem kako to izgleda. Koristite, dakle, modernu tehnologiju Skype i dovodite svojim učenicima pomoću te moderne tehnologije, svakodnevne tehnologije, dovodite im sugovornike iz različitih zemalja svijeta o kojima tog trenutka učite. Kako ste došli na tu ideju? Pa opet se vraćam na prvi dan svog djelovanja kao učitelj geografije. Bio sam dosta nezadovoljan načinom kako se uči geografija i nisam želio biti onaj učitelj koji će doći, izrecitirati svoju nastavnu jedinicu i otići doma i nekako se zadovoljiti time. Imao sam sreću da sam kroz život dosta putovao i ono što je još bolje od toga, što sam upoznao puno ljudi, otvorio sam vrata i prozore svim ljudima, svim rasama, svim narodima da ih upoznam, a ono što je još bolje, naše iseljenike sam upoznao, mm-hmm. kojih jako puno ima diljem Hrvatske i ostavljao sam diljem svijeta. Stvarao sam kontakte, prijateljstva i onda sam krenuo raditi kao učitelj geografije i jednostavno sam imao veliku želju da sve te države i gradove svijeta dovedemo učenicima u razred. To znači da evo mi u ovom studiju sada sjedimo i da imamo osjećaj da smo u Australiji, da smo u Sjevernoj Americi, da smo u Africi, Aziji. I razmišljao sam danima i danima kako to dovesti, kako napraviti tu jednu modernu geografiju da mi virtualno putujemo, jer ja ono što sam vidio u svijetu, da je svijet toliko divan, toliko divnih mjesta, toliko atrakcija, toliko divne prirode, toliko divnih ljudi. Želio sam otvoriti vrata svijeta učenicima na satovima geografije. I došao sam do ideje da iskoristim ono što je moderna tehnologija, to je jedino Skype. Javio sam se svim prijateljima, javio sam se našim iseljenicima i rekao sam, ajdemo zajednički napraviti jedan projekt koji će osvojiti svijet, osvojiti učenike.
mogu reći da napravimo jednu drugačiju geografiju koju, evo, ne znam da li postoji u svijetu. Oni su prihvatili moju ideju. Što ste rekli, nazvali ste nekoga svog poznanika, prijatelja, rekli, čuj, sutra ću, ne znam, ne, sljedeći tjedan ću predavati učenicima o Nijagari, jel bi mogao ti otići na Nijagaru pa se spojiti tamo sa Skype-om pa da komuniciraš s njima izravno? A upravo je tako i bilo. Ja sam se javljao svim prijateljima. Prvo sam ja mjesec dana unaprijed prije nego smo krenuli opipavao da li su oni zadovoljni tom idejom i svi su prihvatili da će to biti. Odlična ideja. I tako smo mi krenuli, napravili smo jedan tim ljudi po svim kontinentima i počeli smo obrađivati države koje radimo na satu i prema kurikulumu. A kad bi bio sat ponavljanja, onda smo se spajali uživo virtualno u te gradove. To znači da vi sad sjedite u razredu, predavač nas čeka, na primjer, u New Yorku, hoda gradom, pokazuje nam građevine. Ono što je meni iz toga se izrodilo, ono najvažnije, i toliko sam sretan zbog toga, da moji učenici razgovaraju s ljudima na ulici u New Yorku. To znači da mogu razgovarati kao da su tamo. Ono što nakon toga se još nešto izrodilo, što je nekako bila moja misija i želja, da sva osjetila na neki način doživimo na satovima geografije i da to bude onako spektakularni 45 minuta. To je da osim tog vida virtualnog, da osjet njuha i sluha. Tako da smo počeli dovoditi tradicionalnu glazbu iz tih država i gradova na satove geografije, a počeli smo i sa nekim kuharima diljem svijeta raditi geografiju hrane, tako da smo i njuh uključili. To znači da sva tri osjetila imamo na satovima geografije. Evo, ja kao učitelj mogu reći da imam osjećaj da sam tamo. Evo. Govorimo dakle o đacima 6. 7. 8. razred. 6. 7. i 8. razred. Malo prije ste rekli da im pokušavate dakle upoznati sa iskustveno zapravo sa dijelovima svijeta o kojima uče. Pa sad imamo jedan mali video pripremljen koji će, mislim, našim gledateljima dobro ilustrirati zapravo na koji način vi predajete geografiju koja mnogim učenicima u Hrvatskoj je zapravo dosadna. Mnogima, ali ne i vašima. Evo, sad ćemo pogledati. Profesore Nemčiću, to su bili marijači, je li tako? Pretpostavljam da ste taj dan učili o Meksiku i onda vam se baš činilo zanimljivo da Meksiko ilustrirate glazbom. Da, naježio sam se ovoga. Imam opet osjećaj da sam u Meksiku. Geografija je toliko divna znanost i toliko je bitna za svakodnevni život i to je ono poanta mog djelovanja u geografiji, da stvarno učenike pripremim za to geografsko razmišljanje, da kad iziđu iz svojih domova je zapravo sve geografija. Da im dam neke smjernice, da im dam kompas kroz geografiju, da znaju pronaći strane svijeta, da znaju se orijentirati općenito u životu. Ovo je divno jedno predavanje gdje su nam došli marijači obučeni kako zapravo jesu, svirali meksičku glazbu, tortilje su se jele na satu, a i virtualno smo otputovali u Mexico City koji je uz Tokio najveći grad svijeta. I takav sad doživjeti je premalo 45 minuta i ono što je još posebno u cijeloj priči, da to je ono ta škola za život koju smo mi već započeli prije 10 godina, da kad bi ja napravio ankete na kraju godine, prije 10 godina, djeca nisu znali ni što je viza, ni što je putovnica. Mi smo napravili zbog toga putovnice koje svaki učenik ima i kad ovako obrađujemo neku državu, otputujemo virtualno, oni dobivaju i potpis da su bili u toj državi, trebaju dobiti vizu da bi otputovali gdje treba i zapravo je geografija jedno veliko geografsko putovanje u školi. Pročitala sam neke vaše rečenice. Jednom ste ovako rekli: moja vizija je škola u kojoj se neće izgubiti emocija i osjećaj da je škola mjesto gdje djeca uče vještine kojima će mijenjati svijet na bolje, a samim time će i ta djeca postati bolji i bogatiji ljudi. Učenik mi je u središtu svega što radim. Prema svakom se djetetu odnosim kao da ispred sebe imam budućeg znanstvenika ili predsjednika. Pretpostavljam da je to taj vaš pristup, da je to ta jedna čarobna formula zapravo koja vam osim originalnosti i inovativnosti donosi i tu privrženost djece koju podučavate.
osobno brzo se vežem za učenike i teško mi je kad odlaze nakon 8. razreda i dajem im da uđu brzo u moj život i da možemo tako na neki način funkcionirati. Ja njih stvarno smatram kao buduće gradonačelnike, kao buduće predsjednike, kao velike znanstvenike i tako se odnosim prema njima. Nikad ih ne podcjenjujem i stvarno im dajem onu najveću ljudsko što mogu dati i danas sutra očekujemo od njih da van škole daju drugim ljudima. Smatram da i škola ima veliku odgovornost učiti djecu o moralnosti, o pravim životnim vrijednostima. Sve se je svelo na bubanje činjenica i samo da moramo proći brzo gradivo. Treba gledati i osjećaj učenika. Toliko puta se nekad zna desiti da mi učenik kaže, gledajte, učitelju, mi danas nismo dobre volje, ali možemo da ne radimo neko novo gradivo. Znači, ne treba zanemariti tu emociju, osjećaj. Svako može imati loši dan i oni to jako brzo prepoznaju. I ono što toliko puta osjetim tu ljudsku stranu od njih, samo treba doći do djece. Djeca su danas izložena takvim vanjskim utjecajima i kad oni osjete da je mjesto škola gdje stvarno mogu reći sve svoje probleme i da će dobiti rješenje za ti problema, ja se danas ne bojim sutra za školu nijednu. Ljudi često kažu da zapravo na kreativnost nastavnika jako utječu kurikularne procedure, dakle da one dosta ograničavaju, da vi morate, malo prije ste i sami rekli, brzo proći nešto, dakle da morate savladati određenu količinu gradiva tijekom školske godine. Kako ste vi uspjeli tako iskombinirati uspješno tu svoju kreativnost, inovativnost i naravno školski plan, nastavni plan koji se mora odraditi? Pa je, danas nas i kurikulum obveže da moramo brzo nekako stalno se držati njega. Imamo puno gradiva, natrpano je gradivo. Pa tu su i udžbenici koji su prenatrpani pojmovima koje bi oni trebali. Oni gube volju, frustrirani su. I onda smo mi nekako pokušali takvom geografijom nekako drugačije prikazati da škola može biti mjesto sreće, učenja i stvaranja novih vještina. Na primjer, evo vam samo primjer. Ako ja u 5. razredu radim orijentaciju, kompase, GPS, ja toliko dozvola, suglasnosti roditelja moram da bi samo izišao ispred škole i njima pokazao kako se orijentirati. Mnogi učitelji gube volju. Treba im tjedan dana pripreme da bi samo ispred škole izišli i pokazali kako se orijentira kompasom. Mi smo nekako puno više dali od onoga što možda treba učitelj dati. Znači, tu je puno našeg slobodnog vremena. Tu je ono što sam rekao, projekt Uživo sa svih kontinenta traži vrijeme od 0 do 24. Ono što smo već i spomenuli, na svim vremenskim zonama, na svim kontinentima radimo, ali ono što u svakom trenutku, što je presudno, da učenici u svakom trenutku meni se mogu javiti da nešto moramo odraditi ili ja njima mogu se javiti da nešto odradimo. Ali to ne može biti samo u nastavi. I ta dobra suradnja je nas potaknula da mi napravimo ovako zanimljivu geografiju. Bez dobre suradnje i povezivanja nema apsolutno ništa. Ovih 10 godina vi ste radili u nekoliko škola. Sad vjerojatno već svi znaju tko je Dejan Nemčić i na koji način Dejan Nemčić predaje geografiju. Međutim, jeste li zapravo kad ste počeli uvoditi novine, jeste li osjećali neko čuđenje među svojim kolegama? Jeste li možda nailazili na neke zapreke? Svi mi u Hrvatskoj znamo da živimo u jednom društvu koje se teško pokreće i ljudi kad se naviknu na nekakav ambijent zapravo teško prihvaćaju promjene. Svakako donosi neku promjenu, pa mnogima i ne bude simpatičan. Pa vjerujem da sam ja doživio takve načine od nekih ljudi i nekada se i pitam što ljudi nekada misle ovoga kad radimo takve stvari, ali dok vidim osmijehe na licima djece, ja sam miran. I ono što sam rekao i kažem učenicima, kad me pitaju ljudi kada ćeš taj tempo smanjiti, pa možda ti samo odradi, odi doma, odmaraj se. Ja sam rekao, dok me srce vodi u ovome, ja ću to raditi. Kad osjetim da to više nije ispravno, ja ću stati. Ali toliko problema je bilo na početku. Kad krenete i imate vizije dobrih stvari, želite nešto dobro napraviti za obrazovanje, za djecu, za školu, nemate potporu vodstva, nemate potporu okoline, nemate potporu onih koji bi trebali imati, ali dok čvrsto vjerujete u svoje snove, svoje ciljeve, ja sam stalno sanjao i želio tu bolju geografiju. Toliko prepreka, toliko zidova se nađe na tom putu. Ali to je zapravo jedno iskustvo koje stekne to i 10 godina i zapravo nijedan problem nas više ne može pokolebati. Onaj problem koji su nam svi sugerirali da će najviše biti, ono što sam još želio reći, puno sam i vlastitih sredstava novčanih morao uložiti. Nemate potporu nijednog sponzora, toliko treba uložiti, znači toliko smo i učiteljske plaće ovoga odvajali da bi to pokrenulo. Ali evo, isplatilo se sve, evo sve dolazi na svoje, ali ona
problem koji je najveći bio bila vremenska razlika. Kako je moguće da u 9 sati vi imate uživo javljanje iz Chicaga ili New Yorka ako oni spavaju? I tu je poanta cijele priče. Kad imate dobru stvar, kad ljudi prepoznaju da vi radite srcem za djecu, za školu, da nemate vlastitih i privatnih interesa o tome, što mnogi misle, je da svi predavači su se čak budili u 2 u noći. Ustajali iz kreveta da bi učitelju, tako je. Znači, ja znam predavačica u Chicagu ustala u 2 noći, popela se na John Hancock, jedan vidikovac koji košta jako puno da bi se vi gore popeli. Znači, oni vlastita sredstva ulažu da bi se gore vidjeli Chicago noću, Michigan jezero noću. Znači, to puno govori. Znači, nijedan predavač me nikada nije odbio, nikada nije rekao, gle, ja imam nekakvih obaveza. Ja toliko znam da su predavači, čak svoje, evo, na primjer u Švicarskoj, kad smo imali iz Ciriha, predavačica je čak dan prije, ne znam, u neki grad vodila svojim roditeljima djecu da oni čuvaju da bi ona mogla nas provesti Cirihom. Koja energija, koja sinergija između predavača, djece i mene, to je nešto neviđeno. Znači, toliko emocija da ja nekad se pitam, Bože, ono, kako je to moguće. Evo. Ali to je samo kad idete srcem, ništa drugo. Vi zapravo ne želite da vaša djeca budu samo promatrači, da samo slušaju predavanja. Vi želite da oni komuniciraju sa ljudima koji im se Skype-om javljaju iz različitih dijelova svijeta. I ne samo to, nego da i oni dođu ponekad u ulogu predavača i predaju, recimo, o Hrvatskoj nekim drugim ljudima koji ih putem Skype-a opet gledaju na nekom drugom dijelu svijeta. Tako je. Ono što je vrlo bitno da djeca i u osnovnoj školi steknu ovoga, to je jedno iskustvo prezentacije, da izađu iz zone komfornosti, da shvate da to nije lako, ali škola mora ih naučiti te vještine. Kada su me Amerikanci pozvali, odnosno američke, odnosno hrvatske škole u Americi, da dođem prezentirati projekt u Chicago, New York i Boston, tu se izrodila još jedna ideja koja se meni jako svidjela, mi ju danas koristimo. To znači da su oni meni predložili da moji učenici preko Skype-a predaju geografiju Hrvatske učenicima u SAD-u, a učenici naši iz SAD-a da njima predaju nama na satu. I to je krenulo razmjenjivanje znanja. Nešto nevjerojatno. Moja velika želja, ja ne krijem to i ne skrivam to, da u budućnosti ukinem usmene ispite u geografiji. Da nestane ta trema, da je borba oko ocjene, a to je da kad naučimo jedno gradivo, da se spojimo Skype-om, na primjer, u Sidney i da to gradivo koje smo mi naučili, dijete isprezentira djeci u Sidneyu u hrvatskoj školi. I to će se njemu računati kao usmeni ispit. Dobro, to da biste ukinuli ove usmene ispite, morat ćete postati ministar obrazovanja. Možete vi ukinuti. Mislim, ne doslovno ukinuti, nego ovakav način. Jer toliko više morate znati nego na usmeno da bi prezentirali djeci u Sidneyu u hrvatskoj školi. Ono što ja kažem, to smo mi već radili. Prvo morate se dobro pripremiti. Zamislite da vas dijete iz Sidneya nešto pita, vi ne znate kako bi se osramotili. Drugo, djeca su počašćena predavati nekome u Sidney i naučiti djecu. A drugo, osjećaju se važni da su oni bitni u ovom obrazovnom procesu. I zato sam ja dijete stavio na vrh hrvatskog obrazovanja. Mene dijete na vrhu. Nikakva tehnologija, ništa nije ispred djeteta. I zato se oni osjećaju da je škola bitna za život, da u školi mogu nešto naučiti i napraviti za svijet oko sebe. I zato smo mi uspjeli upravo u ovome. Pokrenuli ste u tom kontekstu još jedan projekt Djeca, učenici, zastupnici. Prije nekog vremena vidjela sam, bili ste u Briselu sa nekim svojim učenicima i oni su tamo isto držali predavanja i motivirali i prezentirali. Dakle, vaši učenici zapravo nemaju nikakvog straha od javnog nastupa. Nešto je nevjerojatno dogodilo se kroz ovaj projekt prezentiranje, znači gdje učenici doslovno drže predavanja i geografiju Hrvatske našim iseljenicima diljem svijeta. Što su oni jednostavno razbili taj strah javnog nastupa. Danas učenici u ovom trenutku mogu biti sa mnom u emisiji bez ikakve treme ispričati što god vi želite. I to je veliki uspjeh ovoga projekta. Danas, sutra oni će biti možda i televizijski voditelji, javne ličnosti, i mogu sebi mali dio uzeti da smo uspjeli ovim projektom. Da, zapravo vi njima jako, jako podižete samopouzdanje. Tako je. Učim ih vještine prezentacije i ono što vjeruj u sebe. Kad imaš tematiku i temu i kad proživiš tolikom emocijom to, nemaš uopće straha izići pred publiku. Ti si to proživio. Samo izbaci iz srca ono što si proživio, što smo mi proživjeli zajedno da dođemo do tog cilja, ti ćeš biti vrhunski govornik. I ono, kažem, pusti nekada srca, ne treba samo mozak govoriti. I ono što me jako frustriralo, ja ne pratim medije, ne čitam novine,
ali gledam nekada naše političare kako nemaju možda i te moralnosti kad pogreše. Oni nekako sebe stavljaju da ne mogu pogriješiti. Ja puno griješim, učim iz svojih grešaka. Vjerujem da i vi griješite u životu i učite iz svojih grešaka, ali to treba naučiti i djecu. Da nitko nije savršen i da svi možemo pogriješiti, ali da treba stati iza svojih pogrešaka i zapravo tu ispadaš čovjek. Da bi napravio to i da bi ih učio tome, osnovali smo parlament, Europski parlament, gdje su učenici bili europski zastupnici i oni su izabrali predsjednika parlamenta. I to je bio način učenja u Europskoj uniji u 7. razredu. Mi smo svaki sat geografije imali sjednice, to su bili sjednice Europskog parlamenta, svaki učenik imao je majice i to se evo svidjelo i našim zastupnicima u Europskom parlamentu, gdje sam ja otišao, bio pozvan u Brisel da prezentiram. Njima se jako svidjela ideja, podržali su svemu tome i na kraju smo još jednom išli u Brisel gdje smo bili pozvani predsjednica parlamenta koja ima 13 godina EMA i da dođemo još jednom prezentiramo kako smo učili u Europskoj uniji. Što je bilo bitno kroz tu Europsku uniju? Ono što je meni bilo bitno da učenici su radili za svoju školu i za Hrvatsku. Znači oni su morali se boriti u tom parlamentu da njihova škola napreduje, da donose odluke glasovanju u parlamentu, da škola postane bolja, da ju obnove nešto, da nešto omogućimo da bude bolje. I morali su napraviti 12 projekata za bolju Hrvatsku. Znači, svaki sektor smo obradili i svaki učenik je dao svoju ideju kako vidi bolju Hrvatsku. Tako da smo, evo, Ema i ja nedavno bili u Briselu, prezentirali. I sad zamislite, dijete od 13 godina ide u Europski parlament, ostvaruje svoje snove i kaže, gle, netko moj trud, odricanje, moje slobodno vrijeme koje sam dala za ovaj parlament je netko nagradio. I ta Ema će biti veliki kapacitet i ja pratim njezin razvoj stalno i to je nešto nevjerojatno. Ja samo želim biti u pozadini, gledat razvoj djece i to je najljepši onaj osjećaj zapravo učitelja. Evo, toliko mi je to emotivno gledat tu djecu i toliko je divno. Teško je biti učitelj, ali toliko je čast i privilegija gledati to, pratiti njihov razvoj i danas sutra ih vidjeti na nekim pozicijama gdje će mijenjati u Hrvatsku na bolje. Stvarno se pouzdam u njih. Ali ono što je nevjerojatno, ja sam vam bio u sektoru sukoba interesa u našem parlamentu. Svatko tko se nije borio za interese škole, ko je pogriješio, predsjednica parlamenta je meni došla i onda je išao na razgovor učenik i bio je smijenjen sa zastupničkog mjesta. I to ja želim danas sutra. Ako sam pogriješio, podnijet ću ostavku, ispričat ću se, možda ću postati bolji čovjek nakon toga. Jasno, to je jedan zapravo cjelovit odgoj. A kad često idem na seminare i kad meni profesori s dugogodišnjim iskustvom kažu, ma joj, ti političari je ono. Ja kažem jednu rečenicu. Tko je te političare odgajao? Tko je njima predavao? Tko je njih učio moralnosti? Tko je njih učio, gle, ako pogriješiš, ljudski je pogriješiti? E to je ono što ja želim učenike naučiti. Tako da bude... Nažalost, u Hrvatskoj kad se priča o obrazovnom sustavu, onda se priča samo o problemima. Ne priča se o dobrim primjerima, kao što je vaš. Vjerojatno ljudi, nastavnika kao što ste vi po Hrvatskoj ima još, možda ne ovako originalnih, ali rade neke druge stvari. Uglavnom, dakle, priča se o tome da su ljudi podcijenjeni, da su potplaćeni, da su frustrirani i dakle samo negativni ambijent. Što mislite vi danas o obrazovnom sustavu u Hrvatskoj? Pa mislim da sam već nekoliko puta da rekao i stojim iza te rečenice. Kao i svaki sektor, tako i sektor obrazovanja ima svoje probleme. Dosta je zastario, dosta se temelji na činjenicama, ne daje slobodu učiteljima. Moramo se toliko papirologijom baviti. Ono što je nevjerojatno, u obrazovanju doslovno 70% se bavim odgojem, 30% geografije. Kao razrednik imam toliko posla. Znači ja jednostavno više ne mogu se posvetiti djetetu. Ali čupam se i nekako dajem svoje slobodno vrijeme da bi se približio djetetu. Toliko su nas natrpali dokumentacijom. Evo samo primjer da bi izveo učenike ispred škole pokazao kompas, ja trebam toliko potvrda, suglasnosti, puno učitelja gubi volju u tome. Tako da jednostavno nemamo više te slobode da se približimo učeniku, da mu pokažemo koliko je bitan naš predmet, nego samo idemo tim gradivom. Tako da mislim da bi se tu trebali rješavati problemi i nekako
da se vrati taj autoritet učitelja. Danas svatko smatra da može biti učitelj, svaki čovjek smatra da ima pedagogiju, metodiku, didaktiku završenu i sa odličnim 5. Svatko misli da može doći u školu i napasti učitelja i govoriti kako bi trebalo raditi. Dok ne stavimo učitelja i dok se ne vrati vjera u učitelja. Ja stajem iza svakog učitelja u Hrvatskoj. Ja znam stotine učitelja koji ostaju dugo u noć pripremajući nastavu da bi djeci doveli obrazovanje 21. stoljeća. Ja znam stotine učitelja koji ulažu dio svoje plaće da bi ulagali u svoj predmet. Ali evo, jednostavno treba se vratiti vjera u hrvatsko obrazovanje i učitelja. Prvi dio naše emisije je istekao. Nakon kratkog bloka reklama, brzo je prošlo. Da, nakon kratkog bloka reklama razgovarat ćemo malo o Dejanu Nemčiću, humanitarcu. Poštovani gledatelji, vidimo se za nekoliko minuta. Poštovani gledatelji i gledateljice, evo kratka stanka je prošla. Nastavljam razgovarati sa mojim iznimno zanimljivim gostom, mladim profesorom geografije Dejanom Nemčićem. Profesore Nemčiću, evo kao što rekao na početku, profesor geografije, humanitarac pa i pustolov. E sad ćemo najprije obraditi humanitarca. Dakle, osim što ste dakle iznimno predani svojim učenicima i svom učiteljskom pozivu, vi ste iznimno human čovjek koji sudjeluje u gradnji škole u Tanzaniji, koji organizira akcije za kupovinu lijekova protiv malarije, također za afričku djecu, koji svako ljeto provodi s tom djecom i prenosi im znanje, učite i njih tamo. Recite mi najprije kako je došlo zapravo do toga. Kako je došlo do toga? Da, do fascinacije Afrikom i do toga da počnete pomagati. Pa, kao mali bio sam uvijek nekako orijentiran da i tako sam odgojen. Dosta dolazi toga iz obitelji, kako vas roditelji odgajaju, kakve životne vrijednosti u vama stvaraju. I već tada i obitelj mi je taka, i otac i majka su mi također takvi. I onda sam evo kao učitelj geografije svaki petak volio sam organizirati neke humanitarne akcije, volio sam da djeca rade nešto za ljude oko sebe i daju nešto nesebično da volontiraju, a da nije uvijek u pitanju da mora biti za to plaćeni. I cijeli život sam nekako znao da nešto veliko me čeka u životu. Nisam znao nikako doći do tog odgovora. Tražio sam, stotinu puta sam se pitao što je to, što je u meni i što ja to moram napraviti za ovaj svijet. I onda se dogodio jedan presudni trenutak gdje sam ja jedne godine, na kraju godine školske, napravio jednu anketu među učenicima i pitao ono kako im se sviđa nastava geografije, što bi promijenili u nastavi, što im se sviđa kod mene u mojim predavanjima. I onda ja doma dođem na večer i čitam te odgovore, anonimno, ne znam ko piše. I onda sam napravio jednu statistiku gdje je 90% učenika reklo, nevjerojatno je, evo dan danas ne vjerujem, učitelj geografije predaje Afriku drugačije od svih ostalih kontinenata, doslovno sa suzom u oku. I onda sam rekao, to je to. Ja moram ići u Afriku. Moram ići tamo, moram pomoći tom narodu, tom djeci. I to se tako brzo odvijalo. Ja sam odmah rekao svojoj obitelji, koja naravno nije to prihvatila, ja sam rekao, idem u Afriku. Ali nešto što sam želio napraviti za taj narod, za tu djecu, taj napaćeni, čak i bolesni narod, ne bolesni u smislu da su nešto krivo napravili, nego stvarno ima smrtonosni bolesti. I onda sam opet dao ruku suradnje svojim suradnicima, to su moji učenici. Došao sam i održao sam predavanje i rekao sam, ajdemo raditi nešto veliko za ovaj svijet. Ali to je bilo u pozadini još jedna stvar, a to je da sam, ovo je bila uživo sa svih kontinenta obrazovna komponenta mog djelovanja, ali želio sam i onu humanitarnu stranu. Jer sam jednostavno vidio da postaju učenici jako kruti. Nema emocije. Znači njima neko ono vide ubojstvo na televiziji, njima je to smiješno. Oni vide tamo neko umire od gladi, od bolesti, njima je to smiješno. Da li je uloga meni kao učitelja nešto mijenjati? Je li samo da dođem i izrecitiram taj nastavni sat? Je li moja uloga je da nešto napravim po tom pitanju? Ja sam rekao učenicima, gledajte, morate početi gledati malo svijet oko sebe. Ne možete samo misliti na sebe, na novi mobitel, na odjeću, da se sve vrti svijet oko vas. Nas je 7 milijardi, od toga 1 milijarda ljudi u Africi. Najnapačeniji narod, najsiromašniji. Ajmo raditi nešto za taj kontinent. Oni su prihvatili moj poziv, mi smo napravili plakat, organizirali smo Afrika, možemo zajedno, jer smo rekli da zbilja možemo napraviti zajedno nešto za ovaj svijet, za Afriku. Izišli smo u medije i nekih 2 tjedna nam se javilo preko 50 hrvatskih škola. Zamislite, 50 škola u 2 tjedna,
Ja sam svaku školu obišao. I što su htjeli raditi? Kako su htjeli sudjelovati? E sad, mi smo postavili neke temelje toga projekta. Prvo je bilo obrazovanje, jer smo shvatili i da, kad sam se vratio već prvi put iz Afrike, shvatili smo i ono što želim reći i gledateljima i vama. Obrazovanje izlazi iz siromaštva. Obrazovanje, kad će napredovati, kada će biti dobro obrazovanje u državi, bilo kojoj, tada država će i napredovati, kad imate školovane ljude. Drugo je bilo predavati geografiju, dati sebe, svoje iskustvo, znanje, besplatno za tu djecu, da sve ono što sam stekao učeći na fakultetu, samostalno da dam besplatno tom narodu, toj djeci. A treće je bilo da ljudima omogućimo život. Ništa ovo ne vrijedi ako im ne damo život, a to je da se borimo protiv najsmrtonosnije bolesti uz AIDS, a to je malarija. I onda tu ste smo shvatili akciju Jedan medo. Jedan život. Lijek, jedan tako život, je, jer da. Jedan lijek za malariju košta 5 kuna. To je ona tužna je strana našega. Naš medjedić, da. Tako je, to je jedan medo gdje smo mi pokrenuli što dijete može kupiti danas jednom medom, a zapravo život tvog vršnjaka u Africi košta 5 kuna. Kakav je to život kada ti nemaš 5 kuna da bi spasio svoj život? Tu je trebalo razvijati tu svijest kod učenika. Jesu li vaši učenici, dakle govorimo o djeci 6., 7., 8. razred, jesu li oni zapravo shvatili snagu tih vaših riječi? Jesu. Jesu li shvatili što to znači da jedan život košta 5 kuna? Apsolutno. To znači da jedna kava, jedan sladoled vrijedi jedan život u našem prijevodu. Nisu vas gledali onako malo čudno. Kažete, malo prije gledaju na televiziji film, nekakav, neko ubojstvo vide, to im je smiješno. Da. Navikli su na te scene ali nasilja. Ali tu je uloga nas učitelja, da mi razvijamo svijest. A znate što je još najbolje? Na vlastitom iskustvu. Učitelj nije skupio medeke, nije skupio školski pribor po 50 škola i poslao kontejnjero, nego je učitelj geografije njihov otišao, proživio tu priču i donio tu emociju u razred. I djeca se mijenjaju. Vidim promjene na djeci, vidim na promjene učitelja koji mi javljaju: Dejane, ovo je nešto nevjerojatno. Ovo je Afrika mijenja djecu. Nijedan dio svijeta ne može mijenjati ljude i djecu kao Afrika. Da ih se poistovjetimo sa onom djecom koliko život vrijedi, doslovno 5 kuna. Tako da smo, evo, skupili puno tih medeka, sve smo to pretvorili u lijekove u Africi i zahvaljujući tome što kažem učenicima, kad legnete u krevet, zatvorite svoje oči, spasili ste 1000 života. 1000 djece danas skače po afričkoj prašini, 1000 djece danas ima mogućnost obrazovanja zahvaljujući vama. I onda se meni šale učenici, ja se mi možemo malo hvaliti onako, ma možete se i hvaliti, nemojte se uopće ustročavati, ali ono što morate uvijek ostati svoji, čvrsto na zemlji. Sve ovo što mi radimo, ja mogu jako brzo poletiti u oblake, ali ostati svoj, ostati onako da u jednom trenutku mogu otići na prijem kod predsjednika države, skinuti kravatu u autu i otići ručati sa beskućnicima. To je moja najveća životna pobjeda, tako da. Jako mi je bilo onako simpatično, zanimljivo zapravo da ste i zemljopisne karte radili sa svojim učenicima, da su ih oni crtali, slikali i onda ste vi to nosili. I čak ste i sa Skype-om spajali, pa su klinci u Africi sa klincima ovdje u Hrvatskoj komunicirali, čuli su se. Spajali smo se i kada god vidim da mi učenici malo polete u oblacima, vidim kako nerealno razmišljaju samo mobiteli, tableti i to, vrlo brzo se ja spojim sa jednom afričkom školom. Kad oni njih vide tamo 50 na utabanoj zemlji, kiša pada, nema prozora, i onda mi tjedan dana učenici ne mogu pogledati u oči. Jer jednostavno mi je neugodno. Koliko ja tražim, a koliko jedan dio svijeta nema. Što je vrlo bitno shvatiti, treba ono što je želim usaditi učenike, u ljudima reći, jednostavno ne možemo više u današnje vrijeme razmišljati netko drugi će rješavati probleme. Uvijek gledamo, ma to će oni tamo riješiti, to će... Ne. Mi moramo uzeti probleme u ruke, biti savjesni građani, uzorni građani i mijenjati stvari na bolje. Zato što se onda i mi mijenjamo, naš život postaje bolji, život naše djece i naših budućih ljudi koji će živjeti u ovoj domovini. Tako da ponosan sam, stvarno sam ponosan na taj projekt Afrika, jer toliko se djece svijesti je promijenilo. Ali najveća pobjeda, evo vam samo jedne situacije, prošli Božić, jedan roditelj me zvao osobno na mobitel, doslovno na badnjak, i onako krupnim glasom i zove me i kaže: profesore Nemčić, što je s vama? Ja onako, što me sad rodite na badnjak, ono, napokon na praznicima da se malo odmorim. Ja ne znam što ste vi mom djetetu napravili.
pa što sam na Badnjak djetetu napravio? Ja sam bio na informacijama, moj učenik, moje dijete ima sve petice. Ja sam ga odlučio tabletom nagraditi i on meni kaže, slušaj ovako tata, ja ne želim tablet, mi ćemo sad skupiti hrane, školskog pribora, spakirat ćemo i poslat ćemo u Afriku djeci koje to nema. Meni tablet ne treba. Ja sam se taj, evo, ja jesam muško, ali meni na Badnjak krenula suza ovoga i nisam manji muškarac ako da. Pustim pa, suzu na Badnjak. Pa vjerojatno i tom tati se isto malo onako i, stislo srce i bilo mu je toplo. I onda sam shvatio na najljepši blagdan kod nas, Božić, ima ovo sve smisla. Nekad je teško, nekad se ja pitam mogu li još crpiti negdje tu snagu i onda shvatiš ima smisla. A sad ćemo pogledati jedan video koji smo dobili, naravno zahvaljujući vama, koji će zapravo našim gledateljima dočarati o čemu se radi u projektu Afrika. Više od 100 hrvatskih škola mjesecima smo skupljali školski pribor koji smo po drugi puta odnijeli u afričke škole. Ne možete ni zamisliti njihovu sreću i zadovoljstvo kad prvi put vide školski pribor, a prije svega geografsku kartu. Zajedničkim snagama idemo i korak dalje. Postavili smo si nove ciljeve na afričkom kontinentu, a to je gradnja jedne od najmodernijih škola na tome kontinentu. Poslali smo prvu pametnu klupu, poslali smo i kontejner građevinskog materijala, a sada nam treba i vaša pomoć. Unaprijed hvala. Jako smo sretni što možemo mijenjati svijet. Hakuna! Hrvatska! Say hello, Croatia! Evo, mislim da ovaj zapravo video dobro pokazuje sve. Kako ste spojili sve. Kako ste spojili i crne i bijele, i učenike iz Zagreba, i učenike u Tanzaniji. Pokazali ste s jedne strane zapravo humanost ove djece ovdje vaše, koju svaki dan podučavate, i siromaštvo te djece koja žive nekoliko tisuća kilometara odavde i kako se mogu spojiti u jednoj dobroj priči. Naravno. Što više daješ, više dobivaš. Postajete bogatiji. To je nevjerojatna
jedna teza i to je naša politika i nekako nit vodilje. Što više se daješ za druge, postaješ bolji čovjek i tebi se život na neki način poboljšava. Jeste li se ikada suočili možda sa nekakvim pitanjem zašto to radiš ili zašto to radite za Afriku? Pa i u Hrvatskoj ima toliko sirotinje, možete pomoći i ovdje ljudima. Zašto sad morate ići tamo? Pa tako je. Nekad nije bilo često to pitanje, ali ljudi nekad znaju toliko siromašnih imaju u Hrvatskoj, vi odlazite u Afriku. Naravno, ono što je vrlo bitno naglasiti da i mi djeci u Hrvatskoj pomažemo kroz ovu udrugu humanitarnu koju smo osnovali. Ali ono što ljudi moraju prvo znati, a to vidim da ljudi ne znaju u nekim slučajevima, znači nije isto siromaštvo tu i tamo. Svako dijete u Hrvatskoj koje ne može i platiti obrok, može popiti čašu vode. To je već privilegija. Može pojesti barem jedan obrok u školi. To u Africi nekada nije privilegija. Znači, nekada vi morate doslovno pješačiti do 30-40 km pješice da bi popili čašu vode. Biti danima bez vode, piti kišnicu, biti gladan. Glad je baš ono definicija kad ljudi umiru od gladi. Pothranjenost je onako kad vi nemate baš dobro ishranu, ali ono iskustvo što sam ja zapravo i tim projektom htio da djeca uzmu te stvari, naše učenice uzmu stvari da oni rješavaju. Jer svako dijete u Hrvatskoj se može odreći jednog papira, može se odreći jedne olovke i spasiti i pomoći nekom djetetu da završi školu u Africi. I to njih veseli. Jer ono što ja uvijek kažem i reći ću sada, nijedna tehnologija, nijedan moderni način učenja neće napraviti djecu sretnim. To su trenutna zadovoljstva. Dijete, kad date u ruke da radi neke stvari, gdje će njihov trud biti nagrađen, kad će on shvatiti, gle, moja geografska karta koju sam ja tjedan dana farbao, bojao, će omogućiti da 100 djece u Africi završi geografiju i položi s 5, ja sam najsretnije dijete na svijetu. E, to su sretna djeca. Ispunjena i sretna. Tako da. Često se zna govoriti zapravo, postavljati pitanja kakva su danas djeca u Hrvatskoj ili čak i kakva su danas djeca uopće u razvijenom svijetu. Jesu li površna, jesu li empatična, jesu li emotivna, jesu li hladna. Malo prije ste spomenuli, tata je htio kupiti tablet, mali je rekao nemoj mi tata kupiti tablet, daćemo to za djecu u Africi. Ne? Kakva su djeca danas? Jako dobro pitanje. Mislim da su djeca malo izgubljena u ovom vremenu. Izgubljena su od pritiska možda svojih roditelja za dobrim ocjenama. Izgubljena su u školi gdje se od njih puno očekuje. Izgubljena su u medijima koji bombardiraju nekakvim lošim, negativnim stvarima. I mislim da se mnoga djeca danas traže i nekak onako slamke spasa traže. I zato tu vidim veliku ulogu učitelja da ih nekako usmjerimo, da im budemo i utjeha. Toliko puta mi učenici dođu onako plaćući, imaju toliko problema, ne znaju kome se obratiti. Jednostavno moraš ostati duže u školi, dati im nadu da je danas težak dan, sutra će biti bolje. Danas ima toliko problema u obiteljima gdje djeca dolaze doslovno u školu, gdje je njihovo mjesto utjehe, sreće i bijeg od problema. Tako da danas djeci samo treba dati svoje vrijeme, treba im dati razgovor. Ono što smo i djeci u Africi davali, treba im dati zagrljaj ljubavi. Zato želim roditeljima evo i u ovoj emisiji poručiti, nemojte ih toliko mučiti samo oko ocjene i govoriti da je vrijedno samo brojčano. Dajte im ljubav, dajte im zagrljaj, oni su danas tu, imate zdravu djecu. Pa i nema toliko bolesti gdje doslovno nam treba 5 kuna da bi spasili svoje dijete. Ja sam tisuće djece vidio gdje roditelji ne mogu dati 5 kuna da bi spasili u Africi svoje dijete. Cijenite život. I evo negdje idemo prema kraju emisije. Vi ste dakle dečko iz Garešnice, iz jednog malog hrvatskog grada. Diplomirali ste Prirodoslovno-matematički fakultet, profesor ste zemljopisa. O tome govorimo cijelu emisiju. Proputovali ste cijeli svijet. Pronašli ste sebe u prenošenju znanja djeci, evo ne samo u Hrvatskoj, nego i u Africi. Ispunjavate i sebe i druge ljude humanošću. I šta planirate? Odletjeti u svemir? Pa o tome ste sanjali kad ste bili mali u Garešnici. Moram reći da se dogodila ljubav na prvi pogled. To treba riješiti. Pitaju me da li postoji ljubav na prvi pogled. Meni se dogodila ljubav na prvi pogled, a to je kad sam u 5. razredu vidio geografsku kartu. Ja sam znao da ću biti učitelj geografije i pripremao sam se od onda. I stalno sam sanjao. I na kraju, evo, s 30 godina, snovi su mi se ostvarili. Radim ono što sam uvijek sanjao, a to je biti učitelj geografije i prenositi geografsko znanje.
učiti djecu, usmjeravati ih u životu. I to je stvarno ono što sam rekao, teško i privilegija. Što učenicima kažem često, nemojte nikad prestati sanjati, ali uvijek sanjajte u svojim nekim realnim okvirima. Mm-hmm. Ne možete sanjati nešto što znate da se neće ostvariti i onda ćete se samo u život otežati i biti nesretni. Mm-hmm. Ja sam uvijek sanjao snove ne za sebe, nego za društvo i obrazovanje za djecu. I kad se eto tako je pojavila mogućnost da odletim u svemir, gdje su iz jedne astronautske kompanije prepoznali i traže osmero ljudi koji rade velike djela za čovječanstvo, za ljude, mm-hmm. nesebično se daju i nemaju nikakvih privatnih interesa u tome. Oni su im dali mogućnost da odlete u svemir u jednoj svemirskoj kapsuli, staklenoj kapsuli gdje će gledati Zemlju iz svemira. Mm-hmm. Tako da su se evo nekako u okvirima... Je li to sad definitivno idete? Pa, oni su meni rekli da sam u tim okvirima osmjero ljudi, tako da čekam tu konačnu još potvrdu. Dobro, ako bude, kad će biti? Kad će trebalo se bi 2019. godini biti, znači tu treba i kratke pripreme i mi ćemo se na neki 150 km u zrak u svemir i gledat ćemo Zemlju iz svemira. I ono što je moja velika želja da se satelitskim internetom javimo i da djeci uživo, da se to okupljaju djeca diljem hrvatskih škola, moje škole i da djeci dovedem planet Zemlju na dlanu i da oni gledaju i kažu ovo je čudo, geografija je čudo, život je čudo. Tako da, ono što, to je velika stvar za Hrvatsku, za obrazovanje, ali ono što želim reći, nisam impresioniran nešto, nije da svaki dan o tome razmišljam. Čvrsto radim svaki dan na izazovima koji me očekuju u obrazovanju, usavršavam sebe, mm-hmm. kad se dođe taj poziv, ja ću otići i neću uopće spektakl raditi od toga. Znači, tako da sam evo sretan i ponosan. Profesore Nemčiću, mislim da zapravo pa nema boljih riječi kojima možemo završiti ovu misiju nego to ja sam sretan i ponosan. Da. Ja vjerujem da su i vaši učenici sretni što vas imaju i ponosni zapravo što od vas uče. Hvala vam lijepa što ste bili ovdje, a 2019. ako odletite u svemir, svakako javite, mi ćemo vam mahati. Pa je, može, ja ću evo samo za kraj reći nešto. Prije svega hvala vam na pozivu na ovaj poseban dan, danas Božić. Ja bih evo zamolio sve gledatelje koji sada gledaju ovu emisiju. Želim vam prenijeti samo onu svakodnevnicu iz Afrike, a to je da prvu osobu do sebe sada zagrlite i kažete sretan sam što te vidim, sretan sam što sam živ i što možemo proživjeti ovaj svijet i vidjet ćete što će se dogoditi u vašem životu. Hvala vam lijepa, ja tome nemam što dodati. Poštovani gledatelji i gledateljice, dakle, zagrlite se i ljubite se i volite se, pazite jedni na druge. Sretan vam Božić, sretna vam Nova godina. Do sljedećeg tjedna, laka vam noć.